Nisam primijetio da je zabilježeno u medijima, barem nije bilo do prije pola sata. Dakle, nekoliko HDZ-ovaca iz Banja Luke se lažno predstavilo, potpisali su i dokumente u hrvatskom konzulatu u Banja Luci. Predstavili su se kao građani koji nisu članovi stranke sa namjerom da uđu u birački odbor. To je netko raskrinkao, čini mi se gong, i državno povjerenstvo je odmah to raspustilo. Međutim, to je procedura koja se odvija kroz hrvatski generalni konzulat u Banja Luci, gdje rade neki ljudi. Ovo troje, dakle, su počinili kazneno djelo. Možemo ga kategorizirati kako je već u zadnjoj noveli kaznenog zakona navedeno, to je lažno predstavljanje s tom i tom namjerom, to je kažnjivo. Ja pozivam DORH i više ga neću pozivati kao gospođa Kitarović, niti izražavati svoje nezadovoljstvo ili zadovoljstvo, to je kazneno djelo. Međutim, oni u tome nisu bili sami. Da bi se to dogodilo, potrebna je suradnja nekoga iz konzulata. To je mala jedinica službe vanjskih poslova sa svega nekoliko zaposlenih, a na čelu joj je, to se može provjeriti jednim klikom na Google, čovjek koji je do jučer bio pomoćnik ministra obrane za kadrove. Do ljeta. Dakle, zadužen za krijumčarenje HDZ-ove žive sile u ministarstvu i zapošljavanje. Nakon toga dolazi u Banja Luku, do jučer je bio predsjednik HDZ-a Podsused Vrapče. Ime možete naći na Google. To je zavjera. Prilično neinteligentno organizirano. Sad vidite zašto je važno i koliko je važno da obratimo pažnju na te stvari, jer jednom HDZ-ovac, uvijek HDZ-ovac. To nestaje. I gospodin Škoro je nešto o tome govorio, možda malo previše žučljivo, možda malo previše spektakularno, međutim, sve se svodi na to. Dakle, ovo je kazneno djelo, ovo je pokušaj da se grupica političkih aktivista iz jednog malog grada u smislu brojnosti hrvatske zajednice infiltrira u birački odbor s kojom namjerom? Da rade na osobnom usavršavanju. Da dobiju 100-200 kuna naknade. Zašto se lažno predstavljaju? Dakle, jako ozbiljna stvar. I ponavljam još jednom, krivo mi je što to moram reći, a nisam ovo zadnje nisam nigdje pročitao. Dakle, tko je tamo na čelu konzulata? Dakle, takvi ljudi će kao predsjednik Republike pozivati na odgovornost, čim položi prisegu, jer to je kriminal. Pitat ću i ministra vanjskih poslova koji ga je tamo poslao kako se to može dogoditi. To je najgora vrsta grabeža i pokušaja zlouporabe izbornog procesa u straničke svrhe. Oko ovog slučaja u Banja Luci, jeste li možda vi ili neko iz vašeg stožera, ili vam je poznato da je podnešena kaznena prijava? Nije mi poznato i time se ne bavim. Ne zivkam DORH i ne izražavam nezadovoljstvo time što nije uhapšen Kotromanović ili netko drugi ili Krstičević. Međutim, to je bio do jučer Krstičević je pomoćnik. HDZ-ovac, dakle šef HDZ-a u Vrapču, rođen u Banja Luci do trajene. Provao djetinstvo u Banja Luci, dakle domaći čovjek. To sve ista kuhinja, smrdljiva. Mislite li da je naredba za takvo ponašanje došla iz stranačkog vrha i... Jednom HDZ-ovac, uvijek HDZ-ovac. Dakle, da. Dolaze novi ljudi, nove generacije idu u vrh, ali to su sve djeca iste matere u političkom smislu, da niko ne bi sad rekao da mu spominje majku. Dakle, to je isti oblik ponašanja. Od uvijek, od prvog dana. Dakle, mazni, radi, privatiziraj bilo na Pantovčaku, odnosno na Tuškancu, dok drugi ne mogu. Ja. U socijalizmu je bilo svakakvih ružnih stvari, ali nije se toliko kralo.